Feng Shui predstavlja drevnu tehniku uređenja životnog prostora koja zastupa stav da je vrlo bitno kakva nam energija kruži u kući. Veruje se da atmosfera u kući treba da bude jaka i pozitivna i prema Feng Shui pravilima veruje se da određeni predmeti u kući mogu privući nesreću i bedu, a isto tako važi i za određeni položaj stvari u kući. Pa tako, isprljana garderoba u uglu sobe je prva stvar na koju Feng Shui stručnjak upozorava kada je primeti u kući. Treba da znate da se na tom mestu odliva pozitivna energija iz doma. Cipele ispred vrata. Bez obzira da li su poređane ispred ulaznih ili bilo kojih drugih vrata, ovi predmeti su pravi energetski vampiri. Hrpa starih papira i knjiga. Ukoliko ih sakupljate, čuvajte ih na policama. Razbacani po prostoru, ovi predmeti doneće lošu energiju. Polomljeno posuđe donosi lošu energiju, kogod da je koristi, tvrde Feng Shui stručnjaci. Svima nam se dešava da nam zalihe najneophodnijih namirnica nestane, međutim, nikada ne treba dopustiti da vam tegle u kojima držite pirinač, so i šećer budu potpuno prazne. Drvene grede su jedan od omiljenih dizajnerskih elemenata koji rado i često biće u domovima, međutim, ukoliko postavite krevet ispod ovog detalja, znajte da su otrovne strele negativne energije usmerene ka vama.